Prva asocijacija kad mi netko kaže PKG je otprilike drugačiji pristup. Prva asocijacija za PKG mi je zapravo poticanje osobnosti kod učenika. Jedno jako lijepo razdoblje mog života. Bez PKG-a ne bi bila ono što jesam danas. Za mene je PKG zajedništvo i potpora. Pa PKG je jedno lijepo razdoblje mog života. Čini mi se sad iz ove perspektive najslobodnije zapravo vrijeme mog života. Prva asocijacija na PKG mi je jedno jako lijepo i važno doba, a koje je bilo temelj za sve što sam radio poslije i što sam ja sada. Za mene PKG je puno lijepih trenutaka, puno znanja, puno iskustva i kao osoba koja vjerojatno da nisam opisao PKG ne bi puno toga doživio i ne bi toliko toga vidio. Naučila sam govoriti. Definitivno te nauči vjerovati u neke nemoguće stvari, ali se nemoguće stvari dešavaju ovdje. A ono što me najvrijednije naučila definitivno je voljeti. To je najapsurdnije, ali i najtočnije ujedno za izreći, tako da eto. PKG je za mene mjesto gdje sam provela jako lijepe godine svog života. Imala sam lijep odnos s profesorima, s učenjem. Puno toga sam naučila sam kuhat, naučila sam šivat, naučila sam plesat. Sve ono što zapravo ne bih rekla da je tipično da ćeš naučiti u srednjoj školi. PKG je, ajmo reći, jedna oaza, kako za nastavnika, tako i za učenika. PKG je niz lijepih uspomena koje je jedan bezbrižni period koji me zapravo formirao na puno načina. PKG je za mene mjesto gdje sam shvatila što želim biti kada narastem. I to je jedno okruženje u kojem smo uživali, u kojem smo bili jako sretni, a u kojem smo s druge strane jako puno naučili i koje nas je pripremilo za život. Za mene PKG je mjesto koje je oslobodilo moju znatiželju i to mi je definitivno nevjerojatno pomoglo tokom cijelog života. PKG me naučio da znanje nije rezervirano samo za školske klupe, nego da je ono u svijetu svaki dan, 24 sata i da nam pomaže da koračamo kroz svijet. Također, PKG me naučio da je zajedništvo to koje pokreće promjene. Uvijek kada me pitaju u koje razdoblje života bih se najradije vratila, uvijek je isti odgovor. U PKG, za koje me vežu najljepše i najdivnije uspomene u mom odrastanju. I zato vam hvala. Za mene je PKG poticaj i mogućnost. Poticaj da ostvariš sve što naumiš i mogućnost da budeš dio zajednice, a svoj i drugačiji. PKG ti daje podršku i savjete i alate kako da budeš ono što jesi. Prva riječ koja mi pada na pamet kad kažeš PKG je dom.